Pažnja, navijači Hajduka. Pripremite se za vijesti koje će vam ubrzati srce. Ako još niste dio naše navijačke ekipe na kanalu, kliknite na prijavu odmah. Zaronimo u nevjerojatne valove koji se događaju u Splitu. U srijedu se nešto senzacionalno dogodilo u gradskom vijeću. Ivan Matana, naš čarobnjak financija, otkrio je tajne trezora Hajduka Split za 2022. godinu i vjerujte, to je za svaku pohvalu. Pogađate što? Hajduk nije samo postizao golove na terenu, već i u financijama. Završili smo 2022. s čistim profitom od 7,5 milijuna kuna. Rušimo rekorde, prijatelji. Ali držite se, ima još, prihodi su porasli nevjerojatnih 232% u usporedbi s prošlom godinom. To znači 62 milijuna HRK više. Naravno, malo smo više potrošili, ali koga briga kad toliko zarađujemo. A 2023. Samo rast, baby. Naša postignuća idu dalje od brojki. Drugu godinu zaredom odnijeli smo kup kući, a naši mladi heroji sjajili su u Ligi prvaka juniora. A naša navijačka baza, nacija od 105.000 članova, gotovo 20.000 pretplatnika i 380.000 strastvenih na Poljudu. A Luka Vušković. Odlučujemo hoće li ta rekordna transferencija ući u račune ove godine ili sljedeće. U svakom slučaju, plivamo s lakoćom. Vijećnici Splita ostali su zapanjeni našim rekordnim prihodima. Papuče i jogurti. Rugali su se prije, ali sada se dive naših 38 milijuna HRK iz navijačke trgovine. I šlag na torti, vodimo u HNL-u s 40 bodova, ostavljajući Dinamo u prašini. A nedjeljni klasik na Maksimiru bit će epski. Već smo ih 2 put pobjedili ove godine i idemo ponovno na vrh. Dakle, navijači Hajduka, ostanite s nama na kanalu za još uzbudljivih vijesti. Hajduk nije samo klub, to je sila prirode. Idemo zajedno u ovom valu pobjeda i strasti. Hajduk, na putu do Slave.